Promidžbeni materijali s detaljnim programom studija već dijele učenicima završnih razreda šibenskih srednjih škola. Želio je pobuditi što veće zanimanje potencijalnih studenata. Sveučilište u Zagrebu je u cijelosti završilo kurikulum, odnosno planni program, napravilo popis profesora, odnosno napravili su sve predradnje koje su važne da bi se mogli taj studij otvoriti već ove akademske godine. Studij povezuje kolegije dvaju fakulteta, elektrotehnike i računarstva, kroz strojarstva i brodogradnje. Prvi je takav u Hrvatskoj, i to međunarodni. Uključeno je i gospodarstvo. Mislim da će taj studij biti kvalitetan i da ćemo se mi aktivno uključiti u taj studij. Da ćemo, znači, što je najbitnije, zapošljavati studente koji završe, da ćemo vjerojatno neke stipendirati, jer takav kadar nam treba. NCP će studentima ponuditi svoje laboratorije za praktičnu nastavu. Laboratorij će se urediti u gradskom prostoru namijenjenom budućem studiju. Radi se o 1400 kvadrata na dilataciji C i D u sklopu I navisa. U ovom trenutku traje izrada projekta, dakle, izvedbenog projekta i troškovnika da bi mi mogli objaviti natječaj. Projekt je vrijedan oko 4,5 milijuna kuna. Dio novca grad i županije bi to osigurali, a traži se način kako namaknuti ostatak. U gradskoj upravi spremni su podignuti kredit kako bi studij zaživio. Uvjereni su da je njegovo pokretanje prvi korak prema zacrtanom cilju, pretvaranju Šibenika u sveučilišni centar.